Danas je Božić, jedan od najvećih kršćanskih blagdana. Vjernici slave rođenje Isusa Krista. Prigodnu čestitku uputio i dubrovački biskup monsignor Roko Glasnović. Božić nije ništa drugo doli Božje darivanje čovjeku. Budimo i mi dar jedni drugima. Čestit Božić vjernicima Dubrovačke biskupije i svim ljudima dobre volje i blagoslovljena nova 2023. godina. Dubrovčani i Dubrovkinje pred našim kamerama čestitaju božićne blagdane. Za Božić želim puno mira, obilje Božjega blagoslova, zdravlja, ljubavi, sreće i Božje blagostanja. Prvenstveno, ne znam, sugrađanima bi zaželio dobru zabavu, dobru spenzu i zdravlja i sreće, što i ono, svi žele obično kad se čestita ovako. O važnosti Božića za tjednik Dubrovačke televizije govori don Ante Burić iz Župe Svetog Petra na Boninovu. Ovoga Božića uistinu želim da svi mi susretnemo Boga koji nam dolazi u susret kako bi nas ljubio i da tu radost ljubavi koju Bog osjeća prema nama i mi svakodnevno, ne samo na Božić, nego svakodnevno pokušavamo pružati jedni drugim. Dubrovački tate još jednu humanitarnu akciju priveli kraju. Pomogli obiteljima u potrebi diljem županije od Konavala, Korčule, Pelješca pa sve do Dubrovnika. Dobar večer poštovani gledatelji i svima vama koji slavite sretan Božić. Na današnji blagdan ljubavi i mira dubrovački biskup monsignor Roko Glasnović uputio je prigodnu božićnu čestitku. Poručio je između ostalog da Božić proslavimo u radosti i miru. Proslavimo Božić u radosti i miru. Ljubljena braćo i sestre, miljenici Boži, recite preplašenim srcima: budite jaki, ne bojte se. Evo Boga vašega, On sam hita da nas spasi. On hita kako bi nam darovao sebe i svojom prisutnošću obasjao naše tmine. Svjetlost je došla na svijet i želi svojim svjetlom obasjati sve ljude bez razlike. Svojim rođenjem i dolaskom na ovaj svijet, Krist Isus ulazi u ljudsku stvarnost i prihvaća je, jer iza njega nije bilo mjesta u betlehemskom svratištu. Bog ljubi svakog čovjeka, stoji na vratima i kuca, želi ući u našu ljudsku stvarnost. Jesu li naša ljudska srca sposobna primiti ga, biti svratišta međusobnog prihvaćanja, suosjećanja za patnju drugoga, ljubavi i brige za bližnjega, stranca i pridošlicu, siromaha i beskućnika, gladnoga i žednoga, oboljeloga i onoga u tamnici, odbačene i one na rubu društva, bližnjega u bilo kojoj potrebi i teškoći života za svakoga čovjeka današnjice. Otvorimo svoja srca i upitajmo se ovoga Božića: ima li mjesta u njima za one najslabije među nama? Upravo u njima nam Bog dolazi, da nas pohodi, da ga zagrlimo, prihvatimo, ljubimo srcem i djelima. Neka ovaj svijet postane ljudskije i gostoljubivije mjesto, spremno prihvatiti ranjivost drugoga, pomoći u prevladavanju prepreka i kulture odbacivanja, te ostvarivanju istinske kulture milosrđa i ljubavi. Tada ćemo moći reći: dobrodošao Isuse u ovaj svijet, u moj život, dobrodošao u svim ljudskim stvarnostima, u radosti i žalosti, u zdravlju i bolesti, u jakima i slabima, dobrodošao u ljudsko svake osobe, dobrodošao u našu crkvu koja želi biti dom za svakoga, naš zajednički dom, nova obitelj u kojoj prihvaćamo jedni druge i u kojoj se svi darujemo jedni drugima u međusobnom služenju i ljubavi. Ljubljena braćo i sestre, neka Krist, koji je mir naš, donese mir, ljubav i radost u svako ljudsko srce
kako bismo i mi po Kristu, koji nas svakodnevno iznenađuje svojim dolaskom, uprisutnjujući se među nama u svakom čovjeku, mogli postajati njegovi istinski nasljedovatelji, nositelji mira u ovaj nemirni svijet, svjedoci Božje ljubavi i milosrđa, prihvaćanja i radosti darivanja bližnjemu. Božić nije ništa drugo doli Božje darivanje čovjeku. Budimo i mi dar jedni drugima. Čestit Božić vjernicima Dubrovačke biskupije i svim ljudima dobre volje i blagoslovljena nova 2023. godina. A prigodnu čestitku uputio je i župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić. Poštovani sugrađani, dolazi nam još jedan Božić, naš najljepši i najradosniji blagdan. Božić nam donosi novo svjetlo, novu nadu, optimizam i novo samopouzdanje. Božić nas upućuje na zajedništvo, na duhovnost, na dobrotu, na mir. Želim vam, dragi sugrađani, da božićne blagdane provedete u miru i zadovoljstvu s vašim najmilijima. Sretan vam i blagoslovljen Božić. Božić je čestitao i dubrovački gradonačelnik Mato Franković. Poštovane gospođe i gospari, dok nas okupljaju svječice i veselje, opirimo se blještavilu koje često zaslijepi. Dok nas okuplja bogata blagdanska trpeza, razmislimo pozvati još nekoga za stol. Dok nas okuplja vjera i tradicija, razmišljajmo i o drugačijima. Dok nas vesele pjesma i kolenda, mislimo i na one koji su tužni za blagdane. Umjesto da ove blagdane brojimo i imamo, ispričajmo se, oprostimo, zagrlimo. Nek nam i ove godine Božić ugrije srca, a mi ugrimo druge oko sebe. Vama i vašim obiteljima od srca želim čestit i blagoslovljen Božić. A prigodne božićne čestitke uputili su i naši sugrađani. Božić, za mnoge najljepše doba godine, vrijeme mira, zajedništva, ljubavi i lijepih trenutaka. Sličnih želja bili su i brojni Dubrovčani koji su krasili poznatu Dubrovačku ulicu. Za Božić želim puno mira, obilje Božjega blagoslova, zdravlja, ljubavi i sreće i Božje blagostanja. Nazdravlje badni dan i sretan Božić svima, puno zdravlja, vjerovatno ono drugo će doći, puno sreće svima nama sa ovim novim situacijama, sa eurom i sa svime, ali ako smo optimistični mislim da može biti dobro. I želim mir i dobro svima i sretan Božić svima skupa, a nova godina isto. Sretna vam Božić i najbolje nova godina, sve puno najbolje zdravlja, vam želimo. Veselja. Neko vam se želje sve ispuniti. Sretan Božić. Sretan Božić i nova godina. Svim ljudima dobre volje. Sretan Božić svakome. Sretan Božić. Sretan Božić, želim zdravlja, puno obitelji i sreće u novoj godini. Sretan Božić svima i želim svima da najljepše provedu Božić. Pa evo, želim svima puno zdravlja. To je to. To je najvažnije. Želim da svi zaborave na koronu i da se malo više druže i da misle na mir, ljubav i zajedništvo. Čestitam svih građanima, želim zdravlja, a sve drugo. Sve drugo će doći samo. Sretan Božić. Svima sve najbolje i da provedu u krugu svoje obitelji i svojih najmilijih. Sreće i zdravlja i to je najbolje što je za Božić. Svi želimo. Da svima budu blagoslovljeni blagdani, zdravlje, veselje, sreća, eto, isto. Sve najbolje mira u svijetu, zdravlja i unučad, evo. Prvenstveno, ne znam, sugrađanima bi zaželio
dobru zabavu, dobru spenzu i zdravlja i sreće, što je ono, svi žele obično kad se čestita ovako. A samo zdravlje i drugo, ništa ne fali u stvari. Na zdravlje, sve najbolje. Sve najbolje, mir i zdravlje želimo svima, sve najbolje, zaboravajući i ostale blagdane. Čestiti blagoslovljen Božić svima ljudima dobre volje. Pored brojnih božićnih želja građana, Dubrovčani su uputili i božićne čestitke. Sretan Božić! Na zdravlje vam badnji dan! Sretan Božić! Svim ljudima dobre volje! Cijelo je Hrvatsko, Ja sam branitelj bio, cijelo je Hrvatsko. Na zdravlje vam badnji dan! Sretan Božić i sve najbolje želim! Sretan Božić, mir i svako dobro svima! Uz božićne čestitke mjesta se našlo i za one novogodišnje. Sretan Božić i Nova godina! Sretan Božić, sretna Nova godina! Sretan Božić i Nova godina! Sretan Božić i sve najbolje! Sretan Božić i Nova godina! Sretan Božić i Nova godina! Sretan Božić i Nova godina! Puno zdravlja, sreće, ljubavi i mira najčešće su čestitke koje se mogu čuti. Ono što vam još želimo u božićnom razdoblju je puno smijeha, lijepih uspomena i iskrica radosti. Kako nas Božić približava Bogu, kako svakim danom biti sve više zahvalan, ali o samom značenju Božića Ivana Pavlić Pavlina razgovarala je s don Antom Burićem iz Župe Svetog Petra na Boninovu. Lijepa i topla riječ otvara sva vrata, a kada je ta ista riječ popraćena blagdanskom čarolijom i duhom božićnog ugođaja, tada postaje nešto posebno. Kolika je zapravo važnost Božića, jednog od najvećih kršćanskih blagdana, otkrio nam je župnik Župe Svetoga Petra, don Ante Burić. Kršćani se na Božić prisjećaju događaja koji se dogodio pred nešto više od 2000 godina, kad je u jednom trenutku naše ljudske povijesti Bog odlučio uzeti naše ljudsko tijelo, postati čovjek i utjelovio se u osobi Isusa iz Nazareta kako bi postao Emanuel, kako su ga još starozavjetni proroci nazvali, Bog s nama. Upravo se življenje kršćanske vjere, pojašnjava Burić, temelji na življenju radosti i ljubavi. A to na najbolji način da kako činimo susrećući jedni druge, zbog toga je jedna od važnih komponenti blagdana Božića, susret. To je ujedno i razlog zbog čega često za Božić govorimo da je on obiteljski blagdan, jer upravo u obitelji se ljudi susreću na jedan najbliži mogući način, a isto tako onda iz obitelji dalje susreću sve druge. Ovih dana trebamo postati svjesni, dodaje Burić, važnosti života kroz ljubav prema Bogu, ali i bližnjima. No nisu Božić samo pokloni, već i tradicija koju gajimo od malena. Božić je blagdan u kojem nas Bog želi susresti u našem vremenu, u trenutku povijesti kojega živimo. Božić je samim time i blagdan susreta, jer jedna na isti način kao što Bog dolazi nama u susret, mi smo pozvani susresti Boga, a isto tako smo tu ljubav kojom smo od Boga ljubljeni pozvani u međusobnim susretima živjeti. Upravo Božić koji je pred nama, ističe, možemo proživjeti na dva načina. Božić možemo doživjeti na jednoj čisto tradicionalnoj, kulturološkoj razini, zato jer pripadamo određenom društvu i određenoj kulturi koja se temelji na nekakvim kršćanskim vrijednostima koje smo mi danas do duše pomalo zaboravili, ali ga isto tako možemo proživjeti na način na koji su ga proživjeli pastiri. I to ja evo svima vama od srca želim, da sutrašnji Božić proživimo na način na koji su ga proživili pastiri. Ovoga Božića uistinu želim da svi mi susretnemo Boga koji nam dolazi u susret kako bi nas ljubio i da tu radost ljubavi koju Bog osjeća prema nama i mi svakodnevno, ne samo na Božić, nego svakodnevno pokušavamo pružati jedni drugima. Božić je dan koji cijelu obitelj drži na okupu. Ispunite i vi ovih blagdana vaš dom poznatim mirisima Božića i u duhu zajedništva se još jednom uz vaše najmilije podsjetite što je zaista važno u ovo čarobno doba godine.
Dubrovački tate još jednu humanitarnu akciju priveli su kraju. Pomogli su obiteljima u potrebi diljem županije, od Konavala, Korčule, Pelješca pa sve do Dubrovnika. Dobro poznati tate još jednu humanitarnu akciju pod nazivom Božić prije Božića uspješno privode kraju. Članovi udruge Tata je tata i ove su godine pokazali ogromno srce i svim snagama pomogli onima kojima je to najpotrebnije, kako i ove blagdane djeca ne bi ostala bez božićnih poklona, puno frižidera i spokoja u srcima. I sve je krenulo sa Vukovarom, dakle imali smo jednu turu za Vukovar gdje smo humanitarno pomagali 4 udruge, a zatim smo imali ovu našu standardnu akciju Božić prije Božića gdje smo obišli u biti 20 obitelji u potrebi i 2 dubrovačke udruge, odnosno konkretno Josipovac i Irinu Mašer. To su uglavnom obitelji u potrebi koje su se našle zbog socioekonomskih problema i u problemu i jednostavno mi smo tu zato kao i svake godine. Eto. Bez zajedništva koje ih već godinama spaja ne bi bila moguća ni ova božićna čarolija u kojoj su tete pokucale na čak 20 različitih adresa. Na njihovom su se putu našle mnoge obitelji u potrebi od Konavala, Korčule, Pelješca do Dubrovnika. Kako imamo mi mrežu tata široku, tako da u biti neki naši tate koji su i na Korčuli nam uskoče, a ovo smo mi ovdje znači po Dubrovniku i uglavnom nam je fokus obitelji sa djecom. Tako da smo uglavnom obilazili obitelji u potrebi sa djecom, gdje su nam djeca uvijek u fokusu i osim ove klasične spenze koje uvijek nosimo, nosimo i poklone za djecu, jer ipak taj osmijeh djeteta, to nam je ono primarni cilj i to je nešto najljepše što čini u stvari Božić posebnim. Kao i uvijek, dodaje Hajdić, vodili su se teškim, ali ispravnim životnim okolnostima i sudbinama koje su se uslijed obiteljskih tragedija ili teških socijalno-ekonomskih okolnosti našle u zaista teškom položaju. I mi smo tu u biti ona prva linija obrane, u biti dok dođe do institucija koje uvijek idu po proceduri, a dakle tu su ili u pitanju možda nekakve obiteljske tragedije ili bilo što tako, oni nas se uglavnom sami jave ili nas neko preporuči. I evo, zato smo tu mi vrijeme Božića, to je najljepše po meni što se može napraviti je to da pomognete, da čovjek čovjeku bude čovjek, ono, da pružite tu ruku spasa. I to je u stvari smisao Božića i to je smisao ove naše božićne akcije. Veseli vijest kako su nakon sve pažnje koju su godinama poklanjali potrebitima konačno postali udruga, a upravo im to daje dodatan vjetar u leđa, ali i vjeru svima onima kojima će tek ući u život. Osim ove znači klasične priče gdje ćemo i dalje pomagati potrebite obitelji, naš dugoročni cilj je napraviti jedan fond za stipendije gdje bi naša udruga u biti pomagala i stipendirala učenike koji su se našli u teškoj životnoj situaciji i to je naš san i to je naš nekakav cilj. Evo, ja vjerujem da ćemo za prvu godinu makar 10 stipendija uspjeti i 10 djece izvesti na pravi put. Evo, da to bude za prvu godinu, to će biti zaista veliki uspjeh. Ukoliko smatrate da zaslužuju vašu podršku, poručuju kako svoj znak pažnje i pomoć možete uplatiti na račun HPB-a pod imenom Humanitarna udruga Tata je tata Dubrovnik. A oni će, kažu, i dalje nastojati opravdati vaše povjerenje i nastaviti još više, bolje i humanije. Nastavljamo s ostalim vijestima koje su obilježile tjedan za nama. Na sjednici vlade premijer Andrej Plenković najavio je novi paket mjera pomoći za milijune građana. Paket je vrijedan više od 700 milijuna kuna, a trebao bi pomoći umirovljenicima, nezaposlenima, korisnicima, socijalne skrbi te drugima. Donosimo reakcije. Nakon prvog paketa u rujnu, novi najavljeni paket mjera obuhvaća uglavnom jednokratnu pomoć za potrebite skupine društva. I županijske komore Dubrovnik ističu kako su svake mjere koje ublažavaju udar na standard građana dobrodošle. Da bilo koja potpora sa strane države je nužna, neminovna, jer u suprotnosti zapravo vidit ćemo veći broj siromaštva oko nas i gladi. S druge strane, evo, nadamo se da vlada prati ovu situaciju što se tiče gospodarstva, jer naprosto na našem prostoru posebno je istaknut taj element cijene energenata koji posebno iz mjeseca u mjesec sve više pogađa naše poduzetnike. Na koncu i vidimo koliki je broj hotela zatvoren i to je upravo rezultat tih cijena. Jednokratnu pomoć trebali bi dobiti nezaposleni, osobe s invaliditetom, korisnici socijalne skrbi i doplatka za djecu. Pogodnosti očekuju i umirovljenike koji će dobiti od 400 do 1200 kuna, ovisno o iznosu mirovine.
pozdravljamo svaku mjeru, ali isto tako sve dotle dok se to sustavno ne riješi, mi ćemo i dalje ovisiti o nečijoj milosti. Naime, nisam baš najsretnija da se takva mjera donosi dva dana pred Božić, ali isto tako bih rekla da je sve to korisno i dobro će doći umirovljenicima. Inače, prvi paket mjera kojim su objavljene cijene struje i derivata kao i ograničene cijene namirnica objavljen je još u rujnu, a kako ističe Trojić, pomogle su velikom broju građana. Mjere iz jesenskog paketa iz rujna su bile dobre. Naravno da su one pomogle velikom broju poduzetnika na razini Hrvatske, međutim ipak nama na ovom dalmatinskom južnom krajnjem dijelu cijena električne energije je ubitačni faktor svih računa i definitivno na poduzetnike to jako utječe i na neki način i njihov cash flow, a i financijski rezultat ove godine će biti ugrožen upravo cijenama energenata. Dodaje kako su cijene električne energije osjetili svi poslovni subjekti, pa bi, kako navodi, trebalo osigurati dodatan izvor sredstava. Situacija ide na bolje, no kako ističe, sve i dalje ovisi o situaciji na tržištu u mjesecima pred nama. Potpisan je i ugovor za rekonstrukciju i obnovu place u Gružu. Sad je i službeno da je posao dobila zajednica ponuditelja Magnum Supra i Elektrocentar Petek, ista ona koja će raditi projekt Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje. Evo što kaže jedan od predstavnika zajednice ponuditelja, Tomislav Bolotin. Višegodišnja saga oko rekonstrukcije slavne Gruške place, enormnog skoka u cijeni, nekoliko žalbi i više odgođenih rokova privode cijeli projekt realizaciji. Nakon što je Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave odbacila i posljednju žalbu tvrtke Alfaplan građenje, Sanitas Dubrovnik potpisao je ugovor o izgradnji s odabranom zajednicom ponuditelja Magnum Supra Elektrocentar Petek na čelu s Tomislavom Bolotinom, koji je sve potvrdio za Dubrovačku televiziju. Pa da, ugovor je potpisan početkom prošloga tjedna i radovi, start radova očekuje se sredinom, krajem prvog mjeseca, početkom drugog mjeseca. Povijesni je ovo trenutak za sve prodavače koji godinama, neki desetljećima, po svim vremenskim uvjetima dolaze sa svojim proizvodima. Nakon što se vrate s Lapatske place na koju će privremeno biti premješteni, dočekat će ih novo ruho. Bolotin otkriva i kada bi sve trebalo biti gotovo, ali i vjeruje li da putem do realizacije neće naići na poteškoće. Pa vjerujemo da je moguće izvesti u 9 mjeseci, naravno ulazimo u tu ljetno razdoblje pa ćemo vidjeti kako će to završiti sa ljetom. Trebalo imati dozvolu da možemo raditi za vrijeme ljeta. Čekamo da nas službeno uvedu u posao, znači investitor, odnosno nadzor bi nas trebao uvesti u posao. Radovi bi trebali trajati 9 mjeseci. Ipak, kada radovi uistinu i započnu, Bolotin pojašnjava kako će se cijelo područje ograditi kako bi se stvorilo sigurno okruženje, pa neće biti teško pratiti ni sam tijek radova. Pa, prvo ćemo moći sigurno ograde oko gradilišta, do pripremni zemljani radovi, iskopi koji su neophodni za odraditi, što je možda i najzazovniji dio, jer radi se možda i pod... Radovi se izvode blizu mora i možda jedan dio pod vodom, ali to ćemo vidjeti kada bager uđe na gradilište. Pod morem ili pokraj njega, Gružanima je bitno jedino da placa konačno bude gotova, a svemu pridonosi i činjenica kako nakon potpisivanja ugovora žalbu više nije moguće uložiti. Mi smo potpisali ugovor, znači žalbe u teoriji jedino što se može neko tuži samo u državu, to je to. Što se toga tiče ni sanitat, ni mi kao izvođači. Neko kontra države, ne bi znao. Iako su se uprave sanitata mijenjale, svaka je obećavala isto, rekonstrukciju i obnovu Gruške place. Godinama su građani slušali ista obećanja, pa preostaje tek dočekati dan kada će projekt vrijedan 18,5 milijuna kuna uistinu i postati stvarnost. Pravna zastupnica Mata Butjera Viktorija Knežević najavila je podizanje upravne tužbe pred Upravnim sudom nakon što je potpisan ugovor za rekonstrukciju place u Gružu. Kad uspije u sporu, Knežević najavljuje i tužbu protiv države i sanitata za naknadu štete za izgubljenu dobit. Ugovor za izvođenje radova na rekonstrukciji višemilijunske place u Gružu potpisan je još prošli tjedan, a cijeli bi projekt uskoro trebao ugledati svjetlo dana. Tvrde to iz uprave sanitata, ali i zajednice ponuditelja Magnum Supra i Elektrocentar Petek, koji su odabrani kao najbolji za ovaj posao. Pravna zastupnica tvrtke Alfaplan građenje na čelu s Matom Butjerom, Viktorija Knežević, koja je uložila nekoliko odbijenih žalbi tijekom cijelog postupka, vidi drugu stranu medalje. I dalje tvrdi kako se nije radilo po zakonu.
Pa nakon 20 godina u pravosuđu meni se svako to malo čini da sam ja sve vidjela, ali svako to malo me ovako nešto iznenadi kao što je ova situacija. Dva su velika problema u tom postupku i dvije su velike greške. Prvi problem je taj što mi smo u našoj žalbi, ovu posljednju koju smo podnijeli, priložili praksu Visokog upravnog suda. To je najviše tijelo za kontrolu postupaka javne nabave u Republici Hrvatskoj. Upravo je ta praksa koju su priložili nešto što im, smatra Knežević, ide u korist, pa dodaje kako je trebala dovesti do sklapanja ugovora s tvrtkom Alfa Plan građenje. Međutim, Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave je to potpuno odignorirala. Oni su se postavili kod drug Tito koji je rekao nećemo se držati zakona ko pijan plota, nego su odlučili u skladu s nekim drugim algoritmima koji nama nisu poznati. Drugi je veliki problem, pojašnjava Knežević, to što je Sanitat, unatoč predstečajnoj nagodbi Elektrocentra Petek kao dijela zajednice ponuditelja, ipak odlučio sklopiti ugovor za izvođenje radova, pa otkriva svoj sljedeći korak. To je ko čovjek na aparatima koji ne zna se hoće li preživjeti sutra, a kamoli hoće li izdržati taj maraton koji se odnosi na izvođenje radova. Mi sad imamo pravo podnijeti upravnu tužbu pred Upravnim sudom. I svakako ćemo to učiniti, ja i upravo pišem u ovom trenutku, znači bi danas predano do kraja dana. Ipak podsjeća kako Upravni sud nije poznat po žurnom postupanju, pa je svjesna kako su male šanse da pravorijek suda stigne prije samog početka radova. Ono čemu se možemo nadati je da ćemo uspjeti, da ćemo kad uspijemo u tom sporu pred Upravnim sudom, onda moći tuži državu i Sanita za naknadu štete za izgubljenu dobit jer moj klijent nije dobio ovaj posao. Tako da će sve ovo njihovo, ovu njihovu paradu nezakonitost jednog dana nažalost morati platiti porezni obveznici. Iz Magnum Supre cijelu priču vide kao vlastitu pobjedu, te smatraju kako Alfa Plan građenja u ovom trenutku može ići jedino protiv države. Knežević pak smatra kako ovo nije kraj. Apsolutno, mi imamo još nekoliko instanci kroz koje možemo i kroz kako želimo proći i što bi rekli naši susjedi, čeraćemo se, jeli. Nećemo to pustiti, nećemo prepustiti, borit ćemo se do posljednjeg daha i ja zaista vjerujem da ćemo u konačnici uspjeti. Tko će na kraju cijele ove trakavice izvući deblji kraj, rano je nagađati. Jedino je sigurno da se na Gruškoj placi još uvijek ništa ne događa. Gradonačelnik Mato Franković u tjednu za nama potvrdio je kako će se ići u izgradnju privremenog azila. Nije uspio izgraditi onaj pravi nakon silnih obećanja, pa sada razmatraju nekoliko različitih lokacija za privremeno sklonište. Žarkovica, koja je desetljećima bila dom velikom broju napuštenih životinja, početkom nove godine zauvijek će zatvoriti svoja vrata. Veterinarska inspekcija pri Državnom inspektoratu taj rok zakonski više ne može produljivati, a te iste životinje ostaju bez krova nad glavom. Novaca za isto toliko desetljeća obećavani azil u proračunu za sljedeću godinu nema, pa po svemu sudeći svjetlo dana neće ugledati još nekoliko godina. Ipak voditeljica projekta Adopt Žarkovica Ana Ivelja otkrila nam je prije nekoliko dana kako grad Dubrovnik razmatra izgradnju novog privremenog skloništa. Sve i pred našim kamerama potvrdio i gradonačelnik Mato Franković. Točna informacija da mi razmatramo nekoliko različitih lokacija za privremeno sklonište za životinje. Vrlo izvjesno je da bi to privremeno sklonište moglo biti u neposrednoj blizini onog budućeg azila za životinje, ali još uvijek nismo do kraja proveli sve potrebne analize kako bi zapravo utvrdili je li to najadekvatnija lokacija. Važno je da se lokacija, dodaje Franković, ne nalazi u neposrednoj blizini stambenih objekata, kako zbog laveža pasa ne bi umanjivala kvalitetu života sugrađanima. Nada se Franković da će u kratkom vremenu doista i pronaći odgovarajuću privremenu lokaciju. A zapravo u kratkom vremenu mi to sve skupa možemo privesti svrsi. Zemljište je najveći problem jer ima cijeli niz parametara koje trebamo zadovoljiti kako ne bi nikome umanjili kvalitetu života, a kako bi istovremeno životinjama osigurali uistinu jednu kvalitetnu razinu smještaja. Upravo zbog velikog problema sa zemljištima na ovom području nameće se logično pitanje. Što ukoliko lokacija ne bude pronađena do kraja siječnja koji nam kuca na vrata? U partnerskim azilima mjesta nema za svih 58 pasa, a sudeći po osjetljivoj naravi preostalih životinja teško će ih biti udomiti u tako kratkom vremenu. Hoće li sve te životinje na kraju završiti na ulici dok gradska uprava odgađa pravo rješenje koje već desetljećima obećava?
Pa moramo naći lokaciju, dakle jednostavno to moramo napraviti jer nalaz inspekcije je jasan i mi više ga ne možemo odgađati izvršenje. Učinili smo svoj maksimum, zbrinuli smo jako velik broj pasa i po Hrvatskoj i po Europi i u Velikoj Britaniji, tako da u konačnici je ostao jedan manji broj pasa koji se nalaze ili u starijoj životnoj dobi ili su problematični za zbrinjavanje jer još uvijek nisu socijalizirani, što ne znači da u vrlo skoro vrijeme neće biti, ali u ovom trenutku nisu, dakle mi jednostavno moramo pronaći lokaciju. Iako se grad nalazi u jednoj od najgorih financijskih situacija do sada, grad kojem vlastite tvrtke posluju u debelim minusima, grad u kojem mjesta u proračunu ni za iglicu nema, privremeno sklonište, smatra Franković, ne iziskuje velike financijske izdatke. Pa to je u nekih 200-tinjak, 300-tinjak tisuća kuna, ne više od toga. Hoće li 200-tinjak, 300-tinjak tisuća biti dovoljno da se u kratkom vremenu preostale životinje premjeste u buduće privremeno sklonište, kao i hoće li ono životinjama zapravo biti dom na još dva nova desetljeća, tek predstoji zavidjeti. Točka o investitorovoj namjeri financiranja troškova rekonstrukcije dijela ulice žrtava Zakse i parka s javnim parkiralištem ipak se neće naći na nadolazećoj sjednici gradskog vijeća. Odlučio je to glas dijela stanovnika ulice koji su se jednoglasno usuglasili da su protiv. Gradonačelnik Mato Franković pred našim kamerama je obećao da će stanovnike pozvati na sastanak te da će ispuniti njihove želje. Stanari nisu skrivali zadovoljstvo ovakvom odlukom. Stanari ulice žrtava Zdakse rekli su svoje. Ne žele rekonstrukciju kakvu je grad Dubrovnik predložio na osnovu projektnog rješenja vezano za gradnju stambeno-poslovne zgrade na mjestu Vile Salvator. S obzirom na to da grad od građana nije dobio zeleno svjetlo, točka ove rasprave neće biti u dnevnom redu na sljedećem gradskom vijeću. Evo njihovih reakcija. I mi smo zadovoljni i sretni što je došlo do odgađanja rasprave o rekonstrukciji. Zahvaljujem se gradonačelniku i svim vijećnicima i svima koji su pomogli da dođe do ovoga. Da ne bi neko krivo shvatio, nismo mi protiv rekonstrukcije ulice, ali ne ovakve kakva je zamišljena. I ovo je prvi put da se nešto pita narod i da je, mislim, prva anketa. I nama je drago, pa sve što bude. Nadamo se da će ova rekonstrukcija ovakva biti potpuno skinuta s dnevnog reda. Na ovaj način, ovaj ulaz, izlaz, ne razumijem se baš u promet, da će se napraviti nešto što je dobro za svih. Jer nije ovo samo za dobro nas. I nama je jako drago da je gradonačelnik prihvatio naše mišljenje. Uz sve prepreke Žuvela ističe kako se stanovnici ulice ipak nadaju krajnjem pozitivnom ishodu. E sad smo još jedino u nadi da samo to povlačenje, davanje prijedloga suglasnosti, da bi to bila završna točka i da se to tako neće raditi, samo da nije to onako nešto, sad mi ćemo to povući pa ćemo promisliti da li to se može vratiti ili ne. Mi bi htjeli da se, znači, od toga potpuno odustane. Isto tako, trenutačnu situaciju ne smatraju pobjedom stanara, već nečim normalnim, što bi u civilnom društvu u kojem se živi trebalo biti normalno. Jedna pobjeda, znate, rat dugo traje i puno ima bitaka. Mene zanima konačno, zakonsko, ljudsko, humano, moralno rješenje. A što je ovom gradu potrebno, to ja ne znam. Da li su potrebni toliki poslovno-stambeni prostori, kad pola poslovnih prostora zjapi prazno, ne znam. Stanari su se dotaknuli potencijalnih problema ukoliko dođe do gradnje stambeno-poslovne zgrade s garažom. Ova je kuća skoro 100 godina. Moja je kuća 60. napravljena. Ako se ide dvije etaže pod zemlju za garaže napraviti, strah nas je da će se sve to rastresiti. Ovdje su jako stare kuće i za toliko se ukopati, to će strojevi raditi punom snagom i bojimo se da će doći do oštećenja. Daleko se još od pobjede. Međutim, odmah ću vam reći, garaža za 50 auta na ovu ovdje ulicu. To je fantastično previše.
nije problem garaža, nego je problem protoka. Ovdje je nemoguće protok, neće čovjek putem moći proći. Morat će svako malo neke semafore stavljati po ovoj ulici i one pješačke zebre. 50 auta, evo pogledajte ulicu, 50. Da ulazi i izlazi. I još poslovni prostori dole. Što će biti, možete zamisliti. Poslovni prostori i 50 auta. Pa to kad krene, to će biti kolona. Iako je gradska uprava odlučila točku vezanu za rekonstrukciju ulice i gradnju zgrade ne staviti na gradsko vijeće, konačan ishod tek će se vidjeti. Radi se punom parom u prostorima turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik, sve kako bi se učenici te škole, baš kao što je i obećano početkom drugog polugodišta, mogli vratiti iz Župe Dubrovačke u matične prostore. Ravnatelj Tuša Antun Perušina pretpostavlja kako bi se neki radovi ipak mogli odužiti, no ističe to neće utjecati na povratak učenika. Drugo polugodište sve je bliže, a samim tim i povratak učenika turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik u prostore škole. Kako kaže ravnatelj ove srednje škole Antun Perušina, radovi teku prema planu. Završavaju se radovi na unutrašnjim prostorima, hodnicima, učionicama i priprema se sve kako bi u trenutku kad stignu školske klupe i ostala oprema bili prostori spremni za tu opremu unijeti i ako bude sve kako treba, započeti s nastavom 9.1. Ističe i kako pretpostavlja da će se neki radovi odužiti, no to ne bi trebalo utjecati na povratak učenika. Neke sitnice koje su vezane za vanjske radove, na primjer tavele neke jednostavno na tržištu ih nema, dugi rok za čekanje, bar tako mi je izvođač rekao, ali to je nešto što ne bi smjelo omesti tijek nastave, a mislim da nam je to najvažnije da se vratimo u prostore koji mogu primiti učenike i da nastava započne 9.1. na adresi Župska 2, a onda ćemo još neko vrijeme neke stvari koje još treba dodati i odraditi. Stoga se, kako kaže, ipak ne može u potpunosti garantirati da će se učenici vratiti u Dubrovnik odmah po početku polugodišta iz Župe Dubrovačke. 90%, ako ne bude nekih nepredviđenih okolnosti, naročito vezanih uz namještaj, znate kako je danas tržište, da jednostavno moramo vjerovati i onome što smo napisali na papir i onome što su nam dobavljači i proizvođači obećali, ali uvijek moramo ostaviti onih nekakvih mali postotak da možda nešto krene kako ne bi željeli. Perušina pojašnjava kako tijek radova ovisi i o dobavljaču materijala. Ostaće još jedan dio opreme koji treba zbog javne nabave tek se stići, ali uglavnom to ne bi smjelo omesti redovnu nastavu. Jedino kad stigne, onda će ta nastava još dobiti na kvaliteti više. Pa evo, koliko bi to otprilike možda moglo produžiti? Pa ja pretpostavljam da to negdje tijekom drugog mjeseca bi sve trebalo biti tu. Dok se kraj radova cijelog projekta koji obuhvaća i akademizgarište očekuje do kraja sljedeće godine. Godina koja ostaje iza nas mnogima je bila dosta izazovna, pa tako i u brojnim gospodarskim granama. Turizam se nakon dvije pandemijske godine ponovno vratio na stare staze, a godina je bila uspješna i u građevinskom sektoru, iako su imali određenih problema. S dubrovačkim građevinarima razgovarala je Zrinka Majčica. Skori kraj 2022. prilika je za rezime brojnih djelatnosti. Jedna od njih je i građevinski sektor, a kako kažu iz Dubrovačke podružnice građevinskih inženjera, godina je bila uspješna, iako je dolazilo do određenih problema. Probleme vidimo i dalje jer dio ljetnih mjeseci ne možemo raditi, treba osigurati plaće svim djelatnicima, 3 mjeseca je zabranjen rad, vlasti dosta popuštaju i dozvoljavaju te aktivnosti. Ovaj drugi dio, izdavanje dozvola, je dosta poboljšano zadnjih godina, tako da vidimo pravi napredak. Ističe kako se godišnje izda oko 100 građevinskih dozvola na dubrovačkom području. Isto tako kaže, velik broj građevinskih dozvola se odbije zbog zahtjevnosti GUP-a i PPU-a. Tinjak dozvola
tako i rješenih slučajeva. Jer znate, to je složeno, imate dozvolu od 100 stanova, imate dozvolu za podizanje potkrovlja, tako da se kroz broj dozvola to ne može, mislim da se bi se trebalo to izražava kroz broj metara kvadratnih, jer dozvola može biti za podizanje potkrovlja 60 cm. I ne mogu se ostvariti sve želje ljudi koje imaju, tako da je, mislim i dalje da ima dozvola više nego radnika koji ih može izvoditi. Uz nedostatak radne snage građevinare muči i rast cijena, što se najviše odrazilo na projekte koji su u tijeku. Sa povećanjem cijena materijala zaista je bilo neizdrživo i neizvedeno da se ti ugovori realiziraju. Kako ne bi došlo do propadanja firma, obustave nekih projekata u realizaciji, potaknuli smo da se donese zaključak vlade, znači o priznavanju razlike u cijenama, da se mogu investicije koje su u tijeku završiti, a da ne utiču negativno na poslovanje svih izvođačkih tvrtka. Kako kaže Dražin Lovrec, najveći porast cijena primijetio se na armaturnom čeliku, koji je bio čak i 200 puta, koji je neophodan za izgradnju svih novih građevina. Građevinari ističu kako sljedeća godina može biti problematična, jer nereguliranje energije utječe na svaki tržišni segment, pa tako i na građevinski materijal. A nakon dvije pandemijske godine i rasta broja slučajeva oboljelih od koronavirusa, ovu sezonu ponovno se vratila gripa. Iz Zavoda za javno zdravstvo ističu kako je trenutačno najviše oboljelih u gradu Dubrovniku. Gripa, sezonska bolest čiji su slučajevi u Dubrovačko-neretvanskoj županiji već zabilježeni. Kako kažu iz Zavoda za javno zdravstvo naše županije, najviše slučajeva dolazi upravo iz Dubrovnika. Samo u prošlom tjednu smo imali zabilježeno 30 slučajeva prijavljenih, a sigurno je broj veći iz razloga što jedan dio se možda i ne javi liječniku ili da nisu registrirani od strane izabranih liječnika. Ljubić ističe kako najviše oboljelih od virusa gripe ima djece školskog uzrasta od 7 do 14 godina. Ako smo u prošloj tjedno imali od 7 do 14, 13 novo oboljelih, a od 5 do 6, 12. Zanimljivo je da starije dobne skupine, starijih dobnih skupina, 65 godina, još nismo zaprimili niti jednu prijavu. Kako kaže, lani je ipak zabilježeno nešto manji broj oboljelih od gripe, jer su se provodile strože mjere protiv COVID-19. Znamo da su sada ove mjere relaksirane protiv COVID, pa možemo možda očekivati da će se sada nešto veći broj slučajeva oboljelih biti, ali kažem, ne možemo, gripa je uvijek nepredvidiva i ne možemo prognozirati koliki će stvarni broj oboljelih. Simptomi su najčešće kašalj, bol u mišićima, temperatura, slabost, a upravo je zimsko vrijeme ono što pogoduje ovom virusu. Dolaskom ovih toplih dana i kada ljudi više budu izlazili vani, možemo očekivati da će biti manji broj novooboljelih od gripe. Hladno vrijeme, možemo reći da je uvjet, znači ljudi tada više borave u zatvorenim prostorima, manje se kreću i to je sve razlog da se virus gripe se širi i onda sigurno da može izazvati veći broj oboljelih. Iako za sada stanje s oboljelima od gripe u Dubrovačko-neretvanskoj županiji ne prelazi dvoznamenkasti broj, u cijeloj Hrvatskoj nešto je drukčije. Prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, u državi je zaključno s prošlim tjednom zabilježeno 716 prijava oboljelih od gripe, od čega je 490 prijava zabilježeno početkom prosinca. A kad će se otvoriti ljekarna u Općoj bolnici Dubrovnik? Pitanje je na koje odgovor jedino zna Ministarstvo zdravstva. Sve je na njima i od njih se čeka zeleno svjetlo. Kad prihvate zahtjev, kreću pripreme.
Prošlo je nešto više od jedne godine od kada je Opća bolnica Dubrovnik raspisala natječaj za sklapanje ugovora o zakupu poslovnog prostora za djelatnost ljekarne. Stvari su uveliko krenule naprijed prošli tjedan, kada su na Županijskoj skupštini vijećnici dali suglasnost o osnivanju nove liječničke jedinice u bolnici. Zahtjev je podnesen Ministarstvu zdravstva. Mi smo poslali sve papire prema njima i sad čekamo što će se dalje dogoditi. Ha, slušajte, u zakonskom roku bi bilo u roku 30 dana, međutim, s obzirom da je kraj godine, da se nekakve stvari druge rješavaju i sami znate da pitanje bolnica hoće li ići pod državnu upravu ili će ostati u županijama i tako, znači ima sad tu puno toga što se rješava, sad hoće li se poštivati taj rok od mjesec dana, vidit ćemo. Ukoliko ministarstvo odobri zahtjev, ljekarna bi u prostorima bolnice trebalo otvoriti svoja vrata 6 mjeseci nakon odobrenja. Tako bi se sva dežurstva prebacila u bolničke prostore. U tom slučaju bi sve išlo u bolnicu jer problem je i kadra, kao što svi znate, u svim strukama pa tako i u našoj. Jer ljudi koji dežuraju, znači sad u ovom momentu njih je 11, prema tome da imamo više ljudi moglo bi se onda i dežurstvo recimo u gradu bar u nekom periodu, međutim kakva je situacija, mi se jedva pokrivamo sa tim jednim dežurstvom, a s obzirom da bi druge ljekarne radile po danu normalno, mislim da ta sama noć u bolnici bi bila dovoljna. Kako kaže ravnatelj Opće bolnice Dubrovnik Mario Bekić, na pokretanje cijelog projekta čekalo se neko vrijeme, a sada je na korak do realizacije. Kao jedini prijavljivač su bile Dubrovačke ljekarne koje su tu izabrate i na rok od 5 godina uz cijenu mjesečnog najma 40.000 kuna uvećanog za iznos PDV-a, trogodišnji period je smanjen za 50% najma obzirom na potrebna ulaganja u dotičnom prostoru. Ovakav sadržaj u velikoj bi mjeri pomogao svim građanima i pacijentima Opće bolnice, smatra Bekić. Što napominjem da je zaista jedna pozitivna stvar i nešto što je bio određeni preduvjet za uopće prijavno natječaj. Površina ljekarne iznosila bi 150 metara kvadratnih, a hoće li do njezinog otvorenja zapravo i doći, sve ovisi o resornom ministarstvu. I s ovim smo stigli do kraja. Hvala vam na pažnji, cijenjeni gledatelji. Pratili ste Tjednik. Ugodan nastavak ove božićne večeri uz program Dubrovačke televizije.